E, dobro, došli ljudi. Evo, malo smo u Cirihu. Snimam vam da vam pokažem nešto, a to je da sam oduševljena kako je čisto jezero. To je strašno, to je Ciriško jezero. Znači, oduševljena sam sa Cirihom, prevali. Jedna crkva. I tu idemo na drugu crkvu. Druga, treća. I da vidite malo dalje. Ukrajinac, vidi ga. A što je još fascinantnije, ljudi, nećete vidjeti smeća uopće po Švicarskoj. I to mi se nevjerovatno sviđa. To je nešto sve predivno. Eto, još čovjek svira da zaradi koju kinticu. Neka on svira. Lijepo paše. Malo me posjeća ovaj most na Karlovom mostu u Pragu. A, sličan džir. Eto. Znači, smeća baš i nema, ljudi moji, gledajte vi ovo. To je fascinantno.